Nama je u studiju stigao gost koji je dobio pravnu bitku protiv Republike Hrvatske, ali nakon puni 19 godina. Navikli smo gledati pravosudne trakavice. Naš je sljedeći gost Ljubo Česić-Rojs. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima N1 televizije i hvala vama što ste me pozvali u studiju. Jeste li vi prvi put kod nas? Prvi put sam u ovom studiju, a inače sam bio gost dok ste bili u Novom Zagrebu. Dobro. Evo dakle, idemo reći prvo našim gledateljima o kojoj se presudi radi. Pa radi se o presudi, naime, 2000. godine ja sam bio zastupnik u Hrvatskom državnom saboru. Tada protiv mene je podignuti više tužbi od strane mojih dojučerašnjih kolega i suboraca. Znači, sve te optužnice koje su potpisane ispred Ministarstva obrane po nalogu tadašnje politike koje sam ja bio oporba. Optužnicu je potpisao Ante Glavan ispred Krim policije i general Mate Laušić koji je, usudim se reći, zaradio čin general pukovnika jer ga tada Mesić nagradio, ali 2002. godine prve on je doživio isto sudbinu, otišao u mirovinu. Moram priznati, ja što sam izjavljivao tada i dao prvi iskaz, to se pokazalo da sam bio u pravu. Nije lako bilo. Pa ja sam mogao izdržati, ali moja obitelj je propatila puno toga. Radi se o dvije optužnice. Jedna je kako smo vozila koja su bila u vlasništvu Ministarstva obrane Republike Hrvatske koristili na teritoriju druge države u Bosni i Hercegovini. Naravno, ne radi se tu samo o nekih 8 vozila za koje sam dokazao da su sada u Ministarstvu obrane Republike Hrvatske. Državno odvjetništvo, ne znam iz kojih razloga, petljalo je nešto oko toga kad sam ja donio dokaze da su ta vozila sada u Hrvatskoj vojsci. Jedno vrijeme su bile registrirane u Hrvatskom vijeću obrane, pa nije to radilo samo od 8, nego preko 500 vozila je bilo tako, imalo duple registracije. Cijelo vrijeme dok su hrvatske snage bile na prostorima Bosne i Hercegovine po Splitskom sporazumu, a bilo je negdje oko 12.400 pripadnika Hrvatske vojske, pa sva vozila ta su bila registrirana na dvojne registarske pločice u Hrvatskoj, žute HV, na prostorima Bosne i Hercegovine HVO. Po tom Splitskom sporazumu mi smo bili legalno na prostorima Bosne i Hercegovine. Ne vidim tu nikakvih kaznenih djela. Druga optužnica je bila zašto smo gradili cestu Domalja Coraše i nasip s drugu stranu Save i špionica Bukovica u Brčkom gdje Hrvati žive. Ja sam ponosan na to što sam bio potpisnik tog ugovora. Nikakav ja dug nisam otpisao, nego sam potpisao ugovor da se napravi ta cesta jer 22. prosinca 1999. godine predsjednik svih Hrvata, dr. Franjo Tuđman, skupa sa tadašnjim predsjednikom predsjedništva Bosne i Hercegovine, Alijem Izetbegovićem, otvarali su most preko Save kojega su zajednički izgradili Republika Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Kada je došao u Zagreb, mene je pozvao i pitao me zašto nije potpisan ugovor za gradnju te ceste, a cesta se već gradila. Ja sam usmeno dao poslije smrti ratnog ministra obrane Gojka Šuška da se ide u gradnju te ceste i nasipa i vojarne. I ponosan sam na to, nitko ne može optužiti me da sam uzeo za sebe kao izgradili smo cestu, tu cestu su otvarali. Znači nema ko je jamio, presuda je pokazala da nije. Pa ta ko je jamio, ja stojim i sada kod nje, nju jednom treba podvući, još uvijek nije podvučena. Znači, ako ja ikada budem u policiji, vjerujte mi, neću se baviti prošlošću. Okrenut ću se budućnosti, ali ću podvući crtu i svi oni koji se budu ogriješili o zakone Republike Hrvatske u budućnosti biti će strogo kažnjeni. Bili ste saborski zastupnik, ostali ste vjerni politici Franje Tuđmana kroz sve ove godine i Gojka Šuška. Rekli ste javno i u medijskom prostoru u Hrvatskom saboru da se njih dvojice nikada nećete odreći. Do groba. Dobro. Evo, mene sad zanima, gledate stranku koju ste stvarali, iako ste bili dakle aktivan vojnik, nakon toga aktivni u politici. Kako gledate danas na HDZ? Evo, mi smo analizirali sad puno ovih dana, ali analiziramo stalno sve što se događa. Sad ga zovemo i briselski HDZ, prije toga je bio Sanaderov HDZ. Kako gledate na sad kroz protok vremena na stranku koju ste stvorili? Pa vidite, za mene HDZ svetinja, ona tri slova. Ja sam više puta izjavljivao, znači 2004. godine HDZ se počeo urušavati odmah poslije smrti predsjednika Tuđmana, odnosno nije se HDZ počeo urušavati, nego ljudi koji su bili dojuče u HDZ-u počeli su ga iznutra rušiti i sve to. 2004. godine kada sam doživio možda najveću kalvariju, kada mi je rušena kuća i sve ostalo, dr. Ivo Sanader, ja sam tada došao u sukob s njime i rekao sam u javnom prostoru sve ono što mislim, sve njegovo što je imao loše, ali dobro sam pohvalio.
I tada sam rekao, mene možete izbaciti iz HDZ-a, HDZ izmjene nećete nikada i uvijek sam glasovao za HDZ. Takvu istu poruku sam poslao sada za dan izbora. Moja obitelj, moji šestero djece, moja tri zeta, supruga, ja, stric, strina, znači nas jedno 20 u kući, svi su morali, ja sam, čak su mi rekla djeca da sam kao diktator, usikati fino kako smo glasovali, svi su glasovali za HDZ, preferencijalno imali su odrišene ruke, ja osobno sam preferencijalno dao glas Karlu Resleru i poslao sam predsjedniku Hrvatske demokratske zajednice i predsjedniku vlade Republike Hrvatske, nikakav premijer, ja te izrečaje ne govorim, kako smo glasovali za Tuđmanov i Šuškov HDZ. Tako sam napisao, imam poruku, pa ću vam je pokazati poslije ove emisije. A kako vam je Plenković kao, evo, nećemo ga reći premijer, nego kao neko ko vodi HDZ? Pa vidite, ja moram priznati u nekim stvarima, ja ga podržavam, nigdje još nisam ni od koga čuo da je hlapljiv. Ono, to je najvažnije, znači da ne uzima previše za sebe. Pola suradnika njegovih oko njega, što ima u stranci, ovih, ne znam kako ih nazvati, neću ružno, tih uvlakača, i to ja bih smijenio, zatvorio sve ostalo. Kao prvo, recimo svog prvog zamjenika, on nije u stanju, toliko dugo se piše, je ovo, je ono, ili mu se ispričati i ostaviti ga neka radi čovjek normalno, ili ga smijeniti na gospodina Milijana Brkića, ili ga smijeniti po kratkom postupku kao gumicom, obrisati, znači, pa što je napravio gospodin Milijan Brkić, je došao u HDZ 2010. godine, poziva se da on predstavlja Hercegovce, Hrvate iz Bosne i Hercegovine, on ne predstavlja nikoga, jer neka mi kaže gdje je za sad jedno staro stablo, ne mora biti ono koje se primilo, koje se sušlo na prostorima Bosne i Hercegovine gdje Hrvate živu. E sad me iznenađujete, gospodine Rojs, ja sam cijelo vrijeme mislila objektivno da ste vi ovo desno krilo HDZ-a, a evo kao ikona tog desnog krila, a ne znam, medijska slika je tako stvorena, upravo je taj Milijan Brkić. Ma kako, čega je, po čemu je on medijski? To ste vi mediji napravili tako. Ako ste vi desna, nema desna i lijeva, ima, znači, HDZ, njegov program zacrtan dugoročno, kako to treba biti. Znači, vi tvrdite da nema frakcija, nema desna lijeva. Ne smijete dozvoliti svome bratu rođenom, koji kaže da je donio, došao je Gologuz iz Australije, da je donio, radio je tamo Knauf, sve se zna što je bilo da uzima tolike prostore. Pa i neka uzme 5, neka uzme 6. Ako mu treba. Ne možete uzeti 40 poslovnih prostora, ne možete vi kao zamjenik predsjednika stranke baviti se koje kakvim progurivati ruski lobi, srpski lobi u Republici Hrvatskoj, pozivati se da ste neki veliki branitelj, domoljub, da govorite hvaljen Isus i Marija, a gledate gdje ćete dovesti ruski plin da se prodaje u Republici Hrvatskoj, a mi smo ušli u asocijacije, znači zapadne, ušli smo u NATO, ušli smo u Evropsku uniju, prema tome mi vraćamo Hrvatsku na Balkan, ono protiv čega se predsjednik Tuđman borio i on u osnovu pa ne pozna predsjednika Tuđman, nika u životu s njime nije razgovarao, niti ratnog ministra obrane Gojka Šuška. Ja znam osobno, ostao sam živi svjedok koji zna, možda usudim se reći, najviše i tajni, jer zašto? Lijeva i desna ruka predsjednika Tuđman bio ratni ministar obrane Gojko Šušak, pogotovo za Hrvate u Bosni i Hercegovini, a ja sam bio taj operativac koji izvršao sve te zapovje. Dobro, ako je sad recimo desna ruka Plenkoviću, da se vratimo sad na današnje vrijeme, svi kažu Vladimir Šeks je taj koji još uvijek drma strankom. A ne, to više mediji oko toga. Ja mislim da on nema ni lijeve ni desne ruke, pokušava tu on nešto sam napraviti, morat će napraviti velike rezove. I od tih savjetnika koji imaju oko njega, koji gledaju samo u njega plješću, ja gledam sada na skupu, zadnje sam bio u Ciboni, kako gledaju koji kakvi savjetnici. Oni su bili tada od početka u HDZ, ali nisu ništa napravili, nemaju nikakvih dijela iza sebe. Recimo, mene najviše žalosti da smo na prostorima Bosne i Hercegovine dobili HDZ samo 8000 glasova. Ja osobno sam potpisao po nalogu predsjednika Tuđmana, ministra Šuška, 10000 mirovina pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Pa samo da su oni glasovali, bez svojih članova obitelji, mogli smo imati 10000 glasova, što znači mogli smo ovi 1400 glasova ne bi falilo. Ne 5, nego svi 6 morali smo imati mandata za Europski parlament. Ali dobro, evo, prije gospođa Zovko ušla kao predstavnica, recimo, možemo tako reći, Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ona je predstavnica samo sebe. Dobra je moja prijateljica, ali ona isključivo je riješila sebe. A bolje bi je bilo da pomogne bratu koji živi u Čikagu. Ja znam obitelj cijelu gospođe Zovko, pokojnog oca,
kojemu, kad me zvala, pomagao da se smjesti u bolnicu i sve ostalo. Međutim, za narod nije napravilo ništa, vjerujte mi. Možda hoće sad? Ma neće. Ona će tu sebe riješiti, imat će dobru plaću i doće dolje da je pozdrave kao europsku parlamentarku, ali što se tiče projekata koji smo zacrtali 2000. godine, tapkamo u mjestu. Meni je to žao, mi smo napravili, znači, politika predsjednika Tuđmana, ministra obrane Gojka Šuška, pa mi smo jedno vrijeme imali 55 tisuća pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. Sve živo što je migalo sobom na plaći. Ako smo ih 10 godina vodili plaće, pa to je 55 tisuća glasova. Žalosti ime što smo tako loše prošli. Nisu izašli, da. Nisu izašli, izlazu se. Ali bojkotirano iznutra. Evo, u mom rodnom Posušju, ja nisam čuo nikakva poziva ni od prvih ljudi u općini Posušju i od černih ljudi HDZ-a, BiH. Onda ovo što govorite, ispada da je Plenković u pravu kad kaže da nisu odradili posao na terenu. Nažalost, tu je u pravu. Dobro. Koga vidite kao, recimo, ljude na koje bi se onda Plenković mogao osloniti, ako su mu ovi svi, niste rekli svi, ali dio savjetnika i najbližih ljudi nije baš tu da odrađuje svoj posao, odnosno odrađuje možda posao za sebe, kako ste rekli. Pa evo, zašto, recimo, mi, Udruga Hrvatski generalski zbor, umirovljeni hrvatski ratni generali, tu mi smo u manjini, znači oni koji su bili uz predsjednika Tuđmana, sve nas je kao gumicom pobrisao Stipe Mesić 2000. godine, nikoga od nas nema nigdje na listama, niti nas je pozvao da pita, da mi makar izbacimo jednog kandidata koji je mogao povući ovu listu, jer mi smo izbacili kandidate sada koje je HDZ vukao da bi prošli za Europski parlament. Umjesto da smo izbacili ljude, što nije stavio, evo, ja neću o sebi govoriti, ali da me stavio na 12. mjesto, vjerujte mi, preferencijalno povukao puno glasova, ja ne bi išao u Europski parlament. Mene više politika ne zanima, ali me zanima slobodna i nezavisna hrvatska država. Ja se borim protiv toga da nas vrate u Zapadni Balkan, jer svi naši političari mlate jugoistočna Evropa, nikakva jugoistočna Evropa, predsjednik Tuđman u Kninu, 5. kolovoza 1996. godine rekao je jugoistočna Evropa već je zlo za hrvatski narod nego bivša Jugoslavija. Prema tome, ja politiku predsjednika Tuđmana razumijem dobro. Mogao je od nas nekoga uzeti i za savjetnika, ne samo on, nego i predsjednica Republike Hrvatske. Moja, evo, ja reći ću, ja je obožavam. Dobro, znači glasovat ćete, recimo, ako se kandidira ponovo za Kolindu Grabar-Kitarović. Hvala Bogu. Ne samo da ću glasovati, nego ću... Jel vam ona predsjednica pomjeri? Recimo, mnogi spočitavaju što malo šeta, malo mijenja stajališta, pogotovo evo u Blajburgu, pa je onda promijenila stajalište, pa za dom spremni pozdrav je stari hrvatski pozdrav, pa više nije stari hrvatski. Malo se gubila u tim nekim svojim potezima. Pa nije se gubila, ima i ona savjetnika koji nisu zaslužili da budu blizni. Dobro, jednog se riješila, sad ove druge nećemo ulaziti. Ma nije se riješila, još uvijek, a ja vjerujem u drugom mandatu da će biti bolje, ali sa većinom ljudi s kojima se ja razgovaram, ja sam predložio sada za dan oružanih snaga 28. ispred Lisinskog, da ne treba ići uopće na prostor Bosne i Hercegovine, neka mene zaduži u tu kampanju. Vjerujte mi, donijet ću puno glasova i mahom će hrvatski narod u Bosni i Hercegovini glasovati za našu, evo, ja usudim se reći, mi nemamo bolje kandidata od predsjednice Republike Hrvatske i tu ne smijemo dozvoliti da nas se raspaju glasovi. Nemam ja ništa protiv bilo koga drugog. Ja sam se kandidirao kada je bio Stipe Mesić iz razloga što sam stavljen na onu crnu listu na kojoj se nalazim i dan danas. Evo, čekam da mi još to skinu. Ja vjerujem, jednu po jednu tužbu pobjeđujem, ali ne bi poželio najvećem neprijatelju 20 godina takvog progona i svega ostalog. Međutim, ja se promijenio, nisam... Dobro, hrvatsko pravosuđe inače... Najveći problem je državno odvjetništvo. Čast časnim poštenim ljudima, ali to je najveća rak rana hrvatske države. Pojedini najviši dužnosnici u državnom odvjetništvu naručuju se političke optužnice, oni progone i na kraju, tko će platiti ove sve troškove koje sam ja za 20 godina, tu sam bio ponio se da vidite, samo za 2 godine otišao sam 200 puta. Pa tko će platiti tolike troškove Republike Hrvatske? Nemamo više vremena, samo još jedno pitanje za kraj. Evo, puno se ovih dana razgovaralo o Danu državnosti. Koji je za vas datum Dana državnosti? Ja imam tu ne samo Dan državnosti, nego dva prijedloga. 30. svibanj mora biti Dan hrvatske državnosti. Ako govorimo hrvatske državnosti, onda i Hrvatski sabor mora vratiti Hrvatski državni sabor to ime. I amen. Hvala vam puno. Hvala puno na gostovanju.